Dragi posjetitelji, dragi ljubitelji folklora, dobro vam veče i dobrodošli. Folklorni program ovogodišnjih 58. Đakovačkih vezova nastavlja se danas s motrom Đakovština u pjesmi i plesu. Kroz program će nam se predstaviti 8 društava s područja Đakovštine koje vrijedno i marljivo čuvaju tradiciju i običaje koji su i temelj samih Đakovačkih vezova. Nakon nastupa vidjet ćemo i reviju narodnih nošnji Đakovštine. Večerašnji program otvorit će Kud Zora Piškorevci. Bogata povijest društva seže još u 1927. godinu, kada društvo počinje s radom kao pjevačka skupina, a s vremenom su stvoreni uvjeti za rad plesne i tamburaške sekcije. Zora je jedno od najstarijih društava na području Đakovštine, a svojim radom i upornošću iz naraštaja u naraštaj prenose višestoljetnu kulturu, tradiciju i običaj svoga mjesta. Baš zbog upornosti u očuvanju kulturnog nasljeđa svojih djedova i pradjedova, društvo je prepoznatljivo po izvornosti svojega kraja, Đakovštine i ovoga dijela Slavonije. Društvo trenutačno broji 50 članova podijeljenih u prvu plesnu sekciju, pjevačku sekciju te dječju sekciju. Zora veliku pozornost pridaje najmlađim uzrastima koji će s vremenom kroz rad nastaviti tradiciju i postojanost već postignutih tekovina. Zora je domaćin dvije kulturno-folklorne manifestacije i to Piškorevačkih sokaka, smotre folklora za odrasle i dječje smotre Sveta Lucija koja se održava uoči blagdana Svete Lucije, te gastromanifestacije Tačkijada koja se održava početkom mjeseca rujna. Voditelj društva je Mato Ručević, a predstavit će se spletom slavonskih pjesama i plesova. Velikim pljeskom pozdravimo članove Kuda Zora Piškorevci.
zaplješimo još jednom Kudu Zora iz Piškrevaca. Nakon njih vidjet ćemo Kud Hrvatska čitaonica iz Selaca Đakovačkih. Oni djeluju s povremenim prekidima od 1969. godine kroz dječju skupinu, mlađu i stariju tamburašku skupinu, odraslu skupinu, skupinu žena koje prate rad Kuda putem radionica, te kroz knjižnicu u sklopu koje radi čitaonica po kojoj Kud dobio ime. Obnavljaju stare igre, plesove i pjesme u cilju očuvanja kulturne baštine Selaca Đakovačkih i Đakovštine. Odrasla skupina redovito je nastupala na svim važnim događajima kako u Đakovu, tako i po cijeloj Hrvatskoj. Ostvarena je međunarodna suradnja u nekoliko navrata u Bosni i Hercegovini, Italiji, Rumunjskoj, Mađarskoj i Makedoniji. Organizatori su dječje smotre u Selcima za Brašančevo. Sudjeluju na đakovačkim bušarima, raznim radionicama, gastro sajmovima, kao i uređenju izloga u sklopu vezova. Uvijek ostavljaju dojam vrijednog, marljivog i brižno pripremljenog društva, popunjenog mladošću u kojem se očituje ponos Slavonije. Voditelj društva Jurica Šerpezi pripremio je sljedeći program. Ajmo cure, ajmo se okretat, aj na lijevo, opa cupa skoči, tapše, kalendara, čiro i dere. Kud, Hrvatska čitaonica, Selci Đakovački.
još jednim pljeskom pozdravimo KUD Hrvatska čitaonica Selci Čakovački. Sljedeće društvo koje će nam se predstaviti je KUD Sloga Satnica Đakovačka. Društvo je osnovano 1996. godine s ciljem očuvanja i njegovanja izvornog folklora, nošnje i običaja svoga kraja. Ponosni su čuvari svoje kulturne baštine i tradicije koju prenose na djecu. Društvo broji 80 članova koji aktivno rade u dječjoj i odrasloj skupini, skupini mažoretkinja i tamburaškoj školi. Svoj rad predstavili su na svim značajnijim smotrama folklora u zemlji, a nastupili su i u susjednoj Bosni i Hercegovini, Mađarskoj, Njemačkoj, Litvi, Španjolskoj i Švicarskoj. Izdali su CD s izvornim i autorskim pjesmama i snimili video spot. Ponosni su organizatori smotre folklora za djecu i odrasle, satnica u igri, pjesmi i plesu. Voditeljica folklora je Marija Ilakovac, a izvešće koreografiju pod nazivom Karanfilje i Elo. Pozdravimo KUD Sloga, Satnica Đakovačka. Oh,
Slobodno još jednom zaplješite kudu sloga i satnice Đakovačke. Sljedeće društvo koje će nam se predstaviti je Kud Lipa Semeljci. Bogatstvo folklorne tradicije, pjesme, plesa i mnoštvo različitih nošnji pretočeno je u Kud Lipa i Semeljaca, čija bogata povijest seže još u 1892. godinu, kada su bili počeci folklornog amaterskog djelovanja u sklopu seljačkog društva. Iako je društvo službeno osnovano 18. svibnja 1966. godine. Na brojnim gostovanjima u zemlji i inozemstvu, Lipa je privukla pozornost gledatelja izvornim folklornim običajima i lipim ruvom svojih baka, brižno čuvanim u starim hrastovim škrinjama, otrgnutim od zuba vremena. Važno je naglasiti da društvo i danas posebnu pozornost pridaje tradicionalnom spremanju, jer je u Semeljcima neizrecivo bogatstvo narodnog ruha, pa ne čudi da se Semeljčanke predstavljaju na različitim smotrama tradicionalnog odjevanja i postižu zavidne rezultate. Društvo organizator smotre folklora Kolo na Vrbaku. Semeljčani svake godine okite svoje kuće, prozore i kapije različitim rukotvorinama, ponjavcima, otarcima, rubinama i maramama i tako, makar jedanput godišnji, iznesu na svjetlo dana svo bogatstvo koje su naslijedili od svojih baka i mama. Društvo broji 50 aktivnih članova podijeljenih u nekoliko sekcija. A osim tradicionalnih pjesama i igara semeljačkog kraja, društvo se predstavlja bunjevačkim, baranjskim, slovačkim i posavskim plesovima, na taj način njeguje veliki spektar tradicijskog života s različitih područja Hrvatske. Voditeljice folklora su Ivana Crnjac i Ivona Vidić, voditelj tamburaša Berislav Brezničar, voditeljica pjevanja Marijana Matijević. Danas će nam prikazati koreografiju Što će meni zlatom rubina. Pozdravimo Kud Lipa Semeljci. Oh, yeah.
Još jednim pljeskom nagradimo Kud Lipa Semenci. Na redu je Kud Milko Cepelić iz Vuke. Osnovani su 2017. godine, a nose ime jednog od najvećih svećenika, povjesničara i etnologa na području Đakovštine, koji je rođen i odrastao u Vuki. Društvo okuplja 40-ak članova odrasle i dječje skupine i do sada su nastupali na raznim manifestacijama u Osječko-baranjskoj županiji i u susjednim županijama. Posebno su ponosni na nastup u Kninu povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. Također i na nastupe u programu Đakovačkih vezova. Organizatori su dječje smotre folklora Ringeraja sa Utvaja i smotre folklora Blago čuvam, blagom se dičim. Voditeljica društva je Martina Sabo, a koreograf Mirko Mihaljević. U njihovoj izvedbi vidjet ćemo Ivo Mandu, Žita, Tape, Kabanicu, Todora i Bečarac. Zaplješćemo Kudu Milko Cepelić iz Vuke. Ljubi, aj mi slima, da niko ne vidi, da niko ne vidi.
nemojte štedjeti dlanove, zaplješimo još jednom Kudu Milko Cepelić iz Vuke. Na pozornicu stižu članovi i članice Kuda Drenjanci iz Drenja. Društvo je osnovano 1979. i u svojem postojanju djelovalo je na području očuvanja i zaštite kulturnih nematerijalnih dobara, izvodeći izvorni folklor Đakovštine na raznim smotrama izvornog folklora u Republici Hrvatskoj i na međunarodnim smotrama u Njemačkoj, Italiji, Francuskoj, Češkoj, Austriji, Bosni i Hercegovini i drugim državama. Društvo broji 100 članova u 3 folklorne skupine, 2 pjevačke, ženska i muška i skupine svirača. Pjevačke skupine sudjelovale su na raznim smotrama izvornog folklora diljem Republike Hrvatske, bilo samostalno ili s folklornom skupinom. Voditeljica društva je Kristina Filaković, a predstavit će nam se koreografijom Oj Savice. Zaplješćemo Kudu Drenjanci iz Drenja. Oh!
većina, a zvijezdice sjaju, zvijezdo danice, ne izlazi rano je, rano je, rano je, zlato moje, rano je, rano je, zlato moje. Pozdravimo na odlasku još jednom KUD Drenjanci Drenje i njihovu mušku pjevačku skupinu. KUD Gorjanac iz Gorjana osnovan je 1966. godine te je među prvim osnovanim folklornim društvima u Đakovštini. Poticaj osnivanju bio je nastup skupine mještana iz Gorjana na proslavi 100. godišnjice tadašnje JAZU u Zagrebu. Društvo njeguje izvorni tradicijski folklor, čemu svakako pripada i proljetni ophod Ljelja ili Kraljica, koje su u novijoj povijesti pronijele ime KUD-a Gorjanac diljem Hrvatske i svijeta. Na temelju toga upisani su na listu UNESCO-a kao nositelji svjetske nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Društvo je uz izdane 2 gramofonske ploče te 1 CD 2022. godine povodom 20. obljetnice oživljavanja proljetnog ophoda, a u suradnji s Hrvatskom poštom izdalo poštansku markicu. Društvo je do sada sudjelovalo na svim vezovima, 57 nastupa, a ovo im je 58. Nabrajati ili izdvojiti gostovanja i nastupe bilo bi predugo. Ali pronijeti hrvatsku, slavonsku i gorjansku kulturu i tradiciju čak do dalekog Japana i Južne Koreje govori dovoljno samo za sebe. Voditelji društva su Marija Ilakovac, Marko Drlić i Tomislav Sajter. Koreografija kojom će nam se predstaviti nosi naziv Leti Vila. Pozdravimo KUD Gorjanac iz Gorjana. Sama ostana sa kormana, sa
Zahvalimo se još jednom Kudu Gorjanac Gorjani. A kao šećer na kraju u ovom prvom dijelu večerašnjeg programa predstavit će nam se Kud Slavonija Đorđanci. Društvo je osnovano 2008. godine i trenutačno broji oko 40 članova te promiče tradicijsku kulturu i čuva folklornu baštinu svojega kraja, Đurđanaca i Đakovštine. Voditeljica je Anica Lekić, a izvešće Tri srceta, Šajka, Đurđevsko kolo, Pargar, Hajna Livo, Velike nevolje, Mista i Bečarac. Pozdravimo Kud Slavonija Đurđanci. Tri švalera, tri švalera, tri švalera.
Molim vas da još jednom pozdravite KUD Slavonija Đurđanci. Za nekoliko dana svečano ćemo otvoriti đakovačke vezove za rijeke baštinika, tradicijske kulture, kulturnih dobara i narodnih nošnji. Sjaj nam sunce, domovini slatkoj, već je istaknuta rečenica slavnog Đakovčanina Luke Botića i ovogodišnja tema đakovačkih vezova. Upravo u tom stihu našli smo inspiraciju za još jednu reviju narodnih nošnji Đakovštine, koja će početi za nekoliko trenutaka. Molimo vas da se udobno smjestite, okrenete pogled ili čak stolice prema crvenom tepihu i pripremite se za spektakl za oči i dušu. Koliko je narodna nošnja kao kulturna pojava važna, nama danas govore brojne fotografije koje svakodnevno možemo naći na društvenim mrežama, u raznim grupama, kako kolaju i povlače brojne interakcije. Često se povede pitanje o tome što je ispravno, a što ne. Često se također traži neki okamenjeni trenutak u povijesti kada je narodna nošnja bila izvorna. Zatim izvorom tragaju mnoge generacije znalaca i zaljubljenika u narodne nošnje, ali u tom utopijskom traganju nikada ne može doći kraj. No, to ne znači da ne možemo uživati u narodnim nošnjama onakvima kakve ih poznajemo danas i kakve su nam do današnjeg doba prenijele generacije žena koji su ih vrijedno i vješto izrađivale te konačno sačuvale. Nekadašnja odjeća danas je predmet divljanja, istraživanja, ocjenjivanja, kamen spoticanja i izvor inspiracije. Upravo ćemo danas vidjeti niz narodnih nošnji iz paorske i graničarske Đakovštine koje su pažljivo čekale trenutak kada će ponovno zasjati punim sjajem kao nekada za svečanu misu, za kolo, svatove ili neku drugu prigodu. Dopustimo sada da nas osjetila uvedu u bjelinu, crvenilo, plavetnilo i druge kolorite kojima obiluju naše narodne nošnje. Nisu slučajno upravo ove boje odabrane kao prve na koje ćemo vas uputiti u ovoj reviji. Hrvati su vezani uz crvenu, bijelu i plavu boju najvažnijim nacionalnim simbolom, hrvatskom zastavom. Te iste boje kombinirale su se u posebnim prigodama, po vlastitoj želji ili po nalogu ili molbi nekoga tko je želio poslati identitetsku poruku. No, Kristina Perči, osim crvene svilene bluze, plavog svilenog pregača i rubine zlatom, preko sebe ima crven, bijeli, plavi lentu kojom se dodatno naglašavala pripadnost. Ovakva lenta bila je dodatak odijevanju u vremenu Stjepana Radića, kada se hrvatski nacionalni identitet intenzivno gradio. Vezak vezla Hrvatica mlada pjevalo se mnogo puta u Đakovu i širom Lijepe naše. Upravo je ustrajnim vezom neke Hrvatice nastao i ovaj otarak na kojemu vidimo još jedan važan simbol, grb i iskrenu želju, živjela Hrvatska i Bog i Hrvati. Dobro je poznato da su postojala vremena kada je bilo zabranjeno isticati nacionalne simbole. No ljudska domišljatost i otpor zabranama rezultirali su kombinacijama poput ove koju nosi Lana Funarić. Na rubinu i rukave, koji su bijele boje, ali ukrašeni šarenom svilom, ona je obukla crvenu maramu križaru te plavi svilni pregač. Možemo reći da je sebe pretvorila u zastavu, te suptilno šalje poruku o tome tko je i gdje pripada. Slični primjeri odjevanja postoje u drugim krajevima Slavonije i Srijema, gdje se tijekom 20. stoljeća, posebno nakon Domovinskog rata, počelo prakticirati ovakvo kombiniranje boja. Tako imamo u selima poput Njemaca, Apševaca, Papske itd. Primjerke rekonstruiranih nošnji koje svojim koloritom dodatno šalju poruku ljubavi prema domovini.
Slavonci smo i Hrvati pravi, pjevalo se nekada, a zna se zapjevati i danas. Mata Gradištanac je obučen u najsvečaniju mušku zimsku nošnju. Poneki pršnjak, poput njegovog, mogao je imati zvezen i hrvatski grb. Upravo jedan takav čuva se u muzeju Đakovštine. Iako nas grije ljetno slavonsko sunce, Mata je dosljedan svojoj ulozi i prikazu najsvečanije muške zimske nošnje. Osim valjane reklje, oko vrata nosi svileni šal s crvenim, bijelim i plavim strikama te hrvatsku zastavu. Ovakvi šalovi rijetko su sačuvani tradicijski odjevni predmeti, a ovaj primjerak otkriva suptilnu poveznicu s nacionalnim identitetom. Da je domoljublje univerzalni osjećaj i nastojanje, možemo zaključiti po zanimljivim detaljima na nošnji koju nosi Marija Karalić. Žene su svoju domoljubnu pripadnost isticale detaljima poput grba na modnim dodacima. Poneke su dukate nizale na crven-bijele plave vrpce, što je raritet, ali vrijedan isticanja u kontekstu naše revije. Marija je u nošnji iz Novih Perkovaca, a odjevena je u bluzu i pregač debele svile, te u rubinu u špiceve zlatom i bijelom svilom. Torbica poput ove koju nosi Marija, svoju praktičnu primjenu našla je puno dulje nego li nošnja kojoj je bila dodatak. I danas ćemo naći među suvenirima pokoju otkanu torbicu s grbom ili njenu minijaturnu izvedbu ovješenu ogledalo u automobilu. Osim jasnih obilježja hrvatskog identiteta, postojali su i razni suptilniji dodaci narodnoj nošnji koji su krili izraz domoljublja. Na ovoj muškoj i ženskoj nošnji to su pojas i tkanica. Magdalena Cvitković uz pregaču debele svile i maramu te rubinu i rukave zlatom, oko struka je opasana atlaskim pojasom na kojemu je zlatom preko papira nakrpan tekst Živjela Hrvatska. Uz Magdalenu, Ivan Adrić na rubini nosi frostuk i tkanicu crven, bijeli, plavi s grbom. Zanimljivo je promatrati ovakve detalje na predmetima koji su inače bili ponos onoga tko ih je izradio, nosio i čuvao. Upravo na tim predmetima nalaze se i obilježja koja bude ponos pri pomisli na domovinu. Da su u hrvatskom narodu domoljublje i vjera usko povezani, svjedoči nam Marin Čaleta odjeven u orla. Orlovi su bili članovi društva Hrvatski katolički orao, a postojale su i orlice. Društvo je nastalo početkom 20. stoljeća kao protuteža liberalnim organizacijama za mladež tog vremena. Osnivač društva bio je Blažen Ivan Merz, a društvo je ugašeno i zabranjeno 1929. godine. Društvo je okupljalo članove iz sela i gradova, a orlovi iz Semeljaca za svečane prigode odjevali su se baš ovako kao i Marin. U rubinu i gače od svečanog veza s raspljetom izazdol te zlatovezom po papiru. Bogatiji momci oko vrata su stavljali pošu, a na rukama nosili narukvice. Kapa s orlovskim grbom bila je neizostavna. Za susrete s ostalim orlovskim društvima našla se tu i zastava s lokalnim obilježjem Semeljaca. Vjera i domoljublje isprepleteni su na razne načine. Tako su i pojedini vjerski blagdani bili popraćeni odjevanjem u točno određenoj boji. Tijelovo ili brašančevo u Semeljcima obilježeno je bijelom bojom, baš kao i danas.
Marina Gregić nosi upravo bijelu, izuzetno staru nošnju ubjeranu na tkalačkom stanu žutim zlatom. Razne verzije bijelih nošnji nošene su na Brašančevo, ovisno o trenutku u vremenu. Uz ubjeranu rubinu, maramu i opreg, Marina nosi šamiju žutim i bijelim zlatom, cvjetove drobite svile, štreplje, prkos i špiner. Na nogama pak ima poseban detalj, crvene papuče zlatom po papiru. Uz Marinu je Matej Rakitić, također u svečanoj nošnji zlatom po papiru. Da je odjeven za posebnu vjersku svečanost, govori nam ne samo ova zastava vezena zlatom naskroz s likom Svetog Antuna, nego i poša vežena zlatom, kao i narukvice koje nosi na rukama. Baš su ova dva dodatka rijetko viđena na muškim narodnim nošnjama Đakovštine, jer su se odavno izgubila iz upotrebe. A ovako se nekada oblačilo za tijelovo u Novim Berkovcima. Magdalena Šokčević nosi molovanu roklju rubinu i rukavce, čošak sa zlatom i svilni pregač. Molovanje je jedna od zaboravljenih tehnika ukrašavanja tradicijskog tekstila, a svodi se zapravo na oslikavanje platna raznim cvjetnim ili geometrijskim motivima. Neke žene su same molovale svoje marame, bluze, pregače i rubine, a neke su taj gotovo umjetnički rad naručivale od majstora i majstorica. No, mi ovdje u Đakovu znamo da su mnogi molovani primjerci narodnih nošnji ukrašeni upravo u našem gradu, u samostanu Milosrdnih sestara Svetog križa. Da je tijelovska procesija, kao nekada, tako i danas, velika svečanost, kazuje nam Magdalenino oglavlje. Čeoni dio frizure oblikovan je u jedinstvenu duhnu frizuru, specifičnu za Nove Berkovce. Za pobožnost je uvijek potreban i molitvenik i krunica, ali i ponjavac za klečanje, koji također ima detalje crven, bijeli, plavi. U pojedinim župama svećenici su uvelike utjecali na odjevanje svojih župljana. Primijetivši bogat kolorit narodnih nošnji, savjetovali su, a ponekad i zahtijevali, da se za dolazak na misu odjevaju u skladu s liturgijskim bojama, kako bi ljudi, čak i svojom odjećom, bili uključeni u slavlje i promišljanje svetih otajstava. No, nije to bilo pravilo, pa se tako u Semeljcima za blagdan srca Isusova odjevalo u crvenu boju, iako je liturgijska boja toga dana bijela. Specifično je ovo nošnja u kojoj je odjevena Ana Vujnović, vuničarka, vunicom marama vežena po crvenom plišu. S ovom rubinom mogla se kombinirati bijela marama džendarom ili šarenom svilom, ali obavezan bio crveni opreg kojeg su cure s naše semeljačke župe izmjenjivale ovisno o društvenom statusu i dobi te vrsti rubine koju su obukle. Moglo se tako vidjeti rips svile, jorgan svile, duple svile, lak svile. S druge strane, Mateja Šarčević iz Novih Berkovaca za isti blagdan dolazi odjevena u plavu, na rubinu krpanu na kajš i rukavima. Ima plavu pranđaru, plavi svilni pregač i plavi ubjerani pojas. Za srce Marijino, samo jedan dan nakon srca Isusova, snaše su se u Semeljcima spremale u takozvane marijanske boje, plavu i bijelu. Mirjana Lončarević dolazi tako u rubini bilki, raspljetanki šlinganih rukava i veženih bijelom svilom. Pred njom je opreg svjetlo-plavi, a oko vrata i na glavi šlingane marame. Obuvena je u lakovane bijele nanule i štrimple. Za ovaj blagdan žene su nosile i džendar i šarenu svilu, ali uvijek u kombinaciji s plavim opregom. Divan je ovo primjer, kao i sve nošnje do sada, poštovanja, pobožnosti i uključenosti u vjerski život kroz boje. Ide jesen, idu i svi sveti, još se ne zna tko će koga uzeti.
Ovako su se nekada spremale cure i mlade snaše u Semeljačkoj župi na Sisvete do podne, ako je bilo lijepo vrijeme. Tamara Cindrić na glavi nosi gustu šamiju okićenu cvjetovima, štrepljama, prkosom i špinerom. Rubina je vežena naskroz crvenom i plavom svilom i žutim zlatom. Najsvećanije po vezu broja 15, dok su rukavi tkane svile veženi zlatom po papiru. Ova iznimno svečana nošnja za blagdan Svisveta potvrđuje nam da su Svisvete nekada bile velika svečanost, a ne kao danas, blagdan okrenut žalosti i promišljanju o smrti. Kao ovaj stih s početka, Svisvete su navješćivale brojne svatove i veselje u koje se cijela zajednica rado uključivala. Nema šogačkih svatova bez starog svata. Zdenko Šarčević pravi je primjer starog svata iz druge polovice 20. stoljeća. U rubini i čojenim rajtoznama te čojenom kapom na glavi on nosi obilježje starog svata iz Novih Perkovaca, buđu s otarčićem. Za jesensko-zimske svatove stari svat se mora ogrnuti štrikancem i to onim Dietrichovim s crven, bijeli, plavi detaljima. Dodatno, znamo da u svatovima najbolje grije rakija, ali ona dolazi u ovoj posebnoj čuturi s hrvatskim grbom. Kao i svaka modna revija, i naša završava vjenčanicama. No prije nego se pistom prošeću mlade iz Semeljaca i Novih Perkovaca, pokazat ćemo njihove mame. Prva je Marija Hes iz Novih Perkovaca, kao mladina mama u štofu, pregačiću te na glavi svilenoj marami. U ruci joj je torbica, mora negdje staviti novaca za kerenje. Druga mladina mama, Natalija Gradištanac iz Semeljaca, spremita je u žersenu ruvo, suknja i štikane kragne bluzu. Glava joj je povezana u atlasko povezalo na grančice i pokrita je u štofanu maramu. Kao što vidite, jedna i druga mama su spremite u tamnije boje, ništa veselo. Iako su svatovi općenito veseo događaj, majke su ga doživljavale pomalo teško i tugaljivo. U Semeljcima je dugo bio zastupljen običaj odvojenih svatova, te često mladina mama nije bila u svatovima nego je ostajala kod kuće. Obje nošnje su primjer kako se kroz boje izražavalo i osjećaje i stanja, dob i ulogu u nekom društvenom procesu. No, bjelina je tijekom 20. stoljeća postala boja rezervirana za mladenke. Lara Hess, kao mlada iz Novih Perkovaca u bjelini, brodatskoj bluzi i suknji, dolazi natičena kao vijencem, a preko prsa crvene trake. Prekršće te veliki ružmarin okitit crven, bijeli, plavi vunom. Svatovi su jedan od najvećih obreda prijelaza u ljudskom životu, a vjerovalo se da crvena boja odbija sve što bi ovoj krasnoj mladenki moglo naškoditi u tim važnim životnim trenucima. Vjerovali ili ne, bijela boja je do prve polovice 20. stoljeća bila boja žalosti. Žalost se izražavala odsustvom svih drugih boja. No s vremenom se njela simbolika promijenila, pa je naša posljednja nošnja na reviji narodnih nošnji Đakovštine Semeljačka mlada spremita u najzadnju modu u čistu bjelinu. Kika joj je ispletena u kneglu s bartolom, voravicama i zolufima. I u njoj krasi glavu vinac, ali ukrašen cvjetovima od šamije. Ti isti cvjetovi su se mladoj poslije pola noći stavljali na šamiju kada je prvi puta zavije. Iza Trebartola ima vinčac, kojeg su na dan svatova od 5 sati ujutro plele njene druge, pjevajući pjesmu Vinca vismo našoj drugi. Preko prsa i ona ima crvenu pantliku, koja se zabadala za bluzu, uz pjevanje pjesme pružila se zlatna žica. Dodatni crveni element je i marama lapaskinja, koju mlada drži zataknutu za suknjom, a koristit će je kad je džever bude vodio. Na samom kraju naše revije, dragi gledatelji, možemo samo još jednom pogledati sve večerašnje narodne nošnje koje su svojim osobitostima, bojama i urednošću oduzimale dah. Bile su to narodne nošnje Semeljaca i Novih Perkovaca.
Zahvaljujemo se na kraju autorici revije i popratnog teksta, etnologinji Mariji Gačić, koja je sa suradnicima Mirkom Mihaljevićem i Robertom Adrićem osmislila i realizirala ovu reviju. Molim vas veliki pljesak i za njih. Vama, dragi posjetitelji, hvala na dolasku i pažnji. Iskoristite ovu ugodnu ljetnu noć, prošetajte ulicama našega divnog grada i svakako posjetite i ostale programe ovogodišnjih 58. Čakovačkih vezova. Želim vam ugodan ostatak večeri.